dan. No dobro, idemo mi sa pomalo tužnim, ali ponosnim uvodnim prilogom. Nažalost, jedino su kamere Bujice bile na posljednjem ispraćaju istinskog hrvatskog viteza, zadnjeg hrvatskog vojnika koji je teško ranjen u Domovinskom ratu 11.10.1995. upravo u Bosni i Hercegovini kod Male Maloče. Ranjen je naš dragi prijatelj koji više nije sa nama, Marijan Bišćan. Bili smo na Mirogoju u četvrtak, oprostili smo se od njega na dostojanstven i ponosan način. General Rojs je u ime generalskog zbora i njegovih suboraca imao sjajan govor. Da ja sad ne duljim, čućemo taj govor i vidjet ćemo zaista dostojanstvene i ponosne scene posljednjeg zbogom našem prijatelju. Ožalošćena obitelji Bišćan, poštovani hrvatski branitelji, tužni hrvatski zbore, dragi ratni prijatelji, dragi Marijane, dragi Gigi, kako smo te popularno zvali. Dok su prije 26 godina nad Hrvatskom kružili crni i olovno teški oblaci, bilo je i onih koji su u to vrijeme, vođeni samo razumom, rješenje pronašli u jednosmjernoj karti za daleki svijet. Za razliku od takvih, ti si pripadao onim hrvatskim domoljubima koji su na poziv vlastite savjesti s oružjem branili vlastitu domovinu. Branili mladu hrvatsku državu i njezin tek uspostavljeni ustavno-pravni poredak od velikosrpske agresije, odnosno od oružane agresije JNA, Republike Srbije i Republike Crne Gore. Ustao si obranu čovjeka i čovječanstva, univerzalnih ljudskih prava i temeljnih sloboda i to platio vlastitim nogama. S tvoje krvi danas raste trava i budi se nada u bolje hrvatsko sutra. Kao rođeni Zagrepčanin, kako bi i sam rekao Purger, nisi oklijevao. Znao si što ti je raditi i pri tome si imao snažnu potporu supruge Melanije. U Novom Zagrebu pristupio si narodnoj zaštiti i bio je jedan od njezinih zapovjednika. Uskoro postaješ pripadnik 102. i 8. lako-jurišne brigade Zbora narodne garde, odnosno Hrvatske vojske. Ustrojavanjem prvog hrvatskog gardijskog zbora pristupaš njegovoj najelitnijoj postrojbi koju će hrvatska javnost pamtiti kao legendarni prvi hrvatski gardijski združ. Sudjelovao si u bitkama diljem lijepe naše domovine Hrvatske, rame uz rame s brojnim hrvatskim vitezovima kojih više i nema na ovome svijetu. Tvoji ratni prijatelji svjedoče neopisivu ratničku hrabrost, ali i duboke emocije koje te pogađaju kod svake kapi prolivene hrvatske krvi. Još u to vrijeme postajao si svjetlonoša u mraku s mirisom baruta na putu oslobađanja hrvatskog naroda. Zadnjeg dana rata, 11. listopada 1995. godine, u vojnoj operaciji pod nazivom Južni potez, pod zapovjedanjem zapovjednika hrvatskih snaga, ovdje prisutnog general pukovnika Ante Gotovine, izvršavajući zapovjedi koje je postavio ispred nas, a koju hrvatska vojska na temelju međudržavnog sporazuma između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine provodi u zahvatu Banja Luka, teško si ranjen tenkovskom granatom, selo Sitnica nadomak Male Manjače i zauvijek ostao bez oba dvije noge. Svojim primjerom u oslobođenoj Hrvatskoj hrabrio si izmučene i ranjene prijatelje, naše vitezove koji su svoje zdravlje ostavili na oltaru domovine. Bio si ustrajan u ovoj teškoj poslijeratnoj borbi u zaštiti digniteta hrvatskih branitelja. U borbi za istinu protiv laži i pravdu protiv nepravde. Zalagao se za mir među ljudima, narodima i državama i vjerovao da do njega može doći samo na podlozi istine i pravde
te iskrenog kajanja onih koji su Hrvatskoj nanijeli nesagledivu bol i patnju. Tvoju veličinu kao ljudsku, tako i onu domoljubnu, gledamo i kroz prizmu teških poniženja koja si ne tako davno dostojanstveno podnosio od onih kojima ništa nije sveto, od onih koji ne razumiju što je to ljubav i kako se ona živi prema čovjeku, domovini i svome hrvatskom narodu. I danas odzvanjaju tvoje riječi kao odgovor na provokaciju hrvatskih branitelja. Odmah bi se mijenjao za privilegiranost koju imam da se mogu ustati iz invalidskih kolica. Nikad nećemo zaboraviti upravo tvoja invalidska kolica s istaknutom i nadaleko prepoznatljivom hrvatskom državnom zastavicom, niti jedno okupljanje na Mirogoju, niti jedna godišnjica na grobu predsjednika svih Hrvata, doktora Franje Tuđmana, niti jedna godišnjica u Dolini suza na grobu ratnog ministra obrane Gojka Šuška nije mogla proći bez tvoje iskrene prisutnosti. U tvojoj sjeni uvijek je u pratnji bila tiha i posve samozatajena tvoja supruga Milanija. Za hrabra djela u obrani Republike Hrvatske 9 puta si odlikovan najvrijednijim državnim medaljama i odlikovanjima. Za junački čin u ratu nedavno te predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović odlikovala redom Nikole Šubića Zrinskog. Dragi ratni prijatelju, dragi Marijane, tvoja je žrtva utkana u temelje modernog hrvatskog društva na kojima će nadolazeći naraštaj hrvatskih domoljuba i rodoljuba graditi budućnost Hrvatske države i hrvatskog naroda i na to smo jako ponosni. Hvala ti na svemu što si dao u obrani suvereniteta Republike Hrvatske tijekom Domovinskog obrambenog rata. Hvala ti na nesebičnom zalaganju za uzvišene hrvatske nacionalne ideale. Hvala ti na prijateljstvu. Tvoj odlazak u Kraljevstvo nebesko težak je i nenadoknadiv gubitak za tvoju obitelj, za hrvatsku braniteljsku zajednicu i tvoje prijatelje. Ostaješ u našim mislima, u našim srcima i dok živimo uvijek ćeš biti s nama. I ne samo u moje osobno ime, nego ime ministra hrvatskih branitelja, generala Tome Medveda, ministra obrane Republike Hrvatske, generala Damira Krstičevića, te Hrvatskog generalskog zbora iskazujem najiskreniju sućut tebi najmilijima, tvojoj supruzi Melaniji, djeci Igoru i Sandi, unuci Melani, zetu Predragu, bratu Nenadu s obitelji, te ožalošćenoj rodbini i prijateljima. Dragi prijatelju Gigi, počivaj u miru Božjem i neka ti je laka hrvatska gruda za koju si toliko propatio. Kada vidiš kamen na kojemu piše da je ratnik pao i nema ga više, nemoj samo proći ko da ne postoji. Tu su hrabro pali prijatelji moji. Slušaj kako grmi, kako more pjeni, pitaju te jesu li zaboravljeni. Za njih se pomoli, nek mi braća znaju, heroji se nikad ne zaboravljaju. Za njih se pomoli, nek mi braća znaju, heroji se nikad ne
ne zaboravljaju. Zaboravljaju. Branili su zemlju i rame uz rame, ko ratnici svjetla stali protiv tame. Zato zora sviće, zato dan se budi. Hvala im na svemu, slobodni smo ljudi.